6 su se dana prikupljala debla, obrađivala, bojala i spajala. Rezultat – jedinstveno dječje igralište u parku Striježice u Mlinima, osmišljeno po najvišim pedagoškim i sigurnosnim standardima. Suradnja njemačkog projektnog studija Kukuk i Dubrovačke udruge Poklisar započela je još prošle godine na projektu dječjeg igrališta u Slanome. Osim što im je cilj promijeniti stav javnosti o kvaliteti i sigurnosti dječje igre, ovim projektima promoviraju volonterski rad te interkulturalnu razmjenu mladih. Najviše od svega, ovim projektom želimo naše društvo potaknuti na promjenu razmišljanja o dječjoj igri. Igra nije nešto sporedno u razvoju djece, kako se to nažalost prečesto drži, već temelj njihovog pravilnog razvoja. Stoga moramo omogućiti kvalitetnu i sigurnu igru koja odgovara potrebama djece 21. stoljeća. U ovom graditeljskom pothvatu sudjelovalo je 60-ak volontera i to iz Njemačke, maturanti jedne valdorfske škole, mladi iz Austrije, volonteri iz obiteljskog centra Splitsko-dalmatinske županije, dok su materijal osigurali sponzori iz Župe Dubrovačke. Družilo se i zabavljalo, naučilo mnogo, ali uočile i zanimljive razlike između njemačkih i hrvatskih volontera. Radili su od ujutro do navečer bez razgovora, bez smijeha, bez zabave, a mi bi svako malo stali ko pravi Dalmatinci, zastali pa malo pričali, pa malo pituravali, pa malo gradili, a oni su samo šutili i svako u svom poslu. Prirodni materijali, zanimljiva skulptura koju treba istražiti, različite strukture, sve to potiče djecu na nove izazove koje treba savladati, potiče njihovu motoriku i kreativnost. Stvaralačka ideja nastanka igrališta uvjetovana je mjestom koje je odabrano. Tako je bilo i ovog puta. Mjesto nas potiče da osmislimo kako će igralište izgledati. Ideju koju ovdje vidite zamislili smo kao da voda nanosi drveće koje potom mijenja svoju formu i rascvjetava se u nešto novo. U ovom slučaju rascvjetalo se u naše igralište. Iako je projekt realiziran tek prije nekoliko dana, ovo je mjesto već postalo omiljeno okupljalište djece iz uže i šire okolice.